Dobrodošli na Tarotoskop, dragi Škorpije. Ovo je otvaranje za mlad mesec i njegov uticaj na vaš zodijački znak. Ovako, ono što se vidi iz ovih karti, to je da ovaj mlad mesec može da vam donese dosta dobrih nekih prilika koje vredi iskoristiti. I evo neka karta koja će da kaže šta najviše radi u vašu korist, a to je priprema. Znači, budite vredni, jer sa ovim energijama što budete vredniji, što budete spremniji, to ćete dobiti veći benefit, veću nagradu koja će biti onako, mogu reći, od izuzetnog nekog značaja za vas. Znači, koji god projekat vi sada da imate aktuelan u vašem životu, bilo poslovni, bilo neki privatni, neki projekat lični, neka idejica i tako dalje, koju želite da sprovedete u delo, pružit će vam se prilika da to ostvarite sa izuzetno velikim uspehom, ali morate biti spremni, vredni, ono kao veverica u jesen. Ovo je također dobar period i za neku vrstu, pa ne možda baš štednje, ali neke korekcije možda u vezi vaših financija, prihoda, rashoda i slično. Nije loše ni za štednju neke vrste. Također neka vrsta investicija u vas same, vaše veštine koje posjedujete, dobijanje nekih sertifikata, učenje nečega, bilo da je to neki ono krajnje amaterski, nešto pogledate na YouTube-u, na primjer, nešto kako se nešto radi, uradi sam neki projekat i tako dalje, do zaista sticanja nekih sertifikata, učenje nekih korisnih veština i tako dalje. Ovaj period, znači sa mladim mesecom koji traje oko 2 nedelje, će također da donese veliku dobrobit Škorpijcama na polju komunikacije sa drugim ljudima i također susreti sa drugim ljudima. Sad, u današnje vreme, ovo je naravno i preko nekih društvenih mreža. Imaćete priliku da baš napravite neke jako dobre kontakte. Također, sada, mogu reći, u vaš život može da uđe osoba neka ili neka prilika na koju ste vi duže vremena već čekali i nadali ste se da ćete da sretnete tu neku osobu ili da će da vam se pruži prilika da nešto ostvarite, radite, naučite, možda za putovanje. Znači, šta god bilo da ste vi ono kao iščekivali i pitali se ono kao aj samo kad bih mogao ili mogla da, ne znam, da se učlanim u taj neki klub ili da dobijem priliku da pokažem šta znam ili da sretnem neku osobu koja će da me inspiriše. Ovo je period u kojem možete pronaći neku vrstu učitelja, na primjer, formalnog, neformalnog, možete jednostavno sa nečijim znanjem, možete pročitati neku knjigu u kojoj neko deli neko svoje znanje, na primjer, što će vama baš onako dosta značiti, jer će postaći neku vašu inspiraciju, na primjer, dobit ćete možda neku dobru ideju i slično. Dakle, budite spremni, budite vredni, uradite sve što je do vas u okviru, znači onom, s onim što imate, uradite najbolje što znate i umete i to će vam doneti baš onako divne rezultate. To je ovaj period koji traje otprilike 2 nedelje, znači mlad mesec, koji jeste jako dobar za nove početke, a sad mnoge od tih nekih novih početaka vi sami možete na neki način da kreirate upravo svojim rečima, komunikacijom, znači. I također i fizička aktivnost će vam izuzetno prijati u ovom periodu. Znači, ovo može da bude neka lagana šetnja, odlazak negde na kraći i duži put, ne mora baš da bude konkretno ni putovanje ono kao daleko, ali jednostavno šetnja, fizička aktivnost, pokret vam znači u najmanju ruku može da vam prija čak i ono ako ste sami u kući u prostoriji, ono, pustite neku muziku pa igrajte uz nju. Znači, taj fizički neki pokret vama sada jako prija i radi u vašu korist. Ta vaša neka urođena senzualnost koja se iskazuje kroz pokret je sada ono što vam donosi tu neku blagodat i tako dalje. Znači, sve što je do vas može da uđe u taj okvir, znači pokreta, spremanja, pripremanja. Znači, sva ta simbolika sada baš donosi vama veliku dobrobit koja će vrlo brzo da se pokaže upravo kao ta neka dobrobit, taj neki uspeh. Ovo naravno ako slučajno tražite posao neki, možete kontaktirati kolege, neke koleginice, poznanike sa kojima ste ranije sarađivali. Možete dobiti neki benefit i od njih, znači sad može neko upravo s kim ste sarađivali da vam se to pojavi, slučajno ga sretnete ili namerno ga kontaktirate pa je tu kroz razgovor stvoriti priliku da ponovo radite tamo gdje ste radili ili da ponovo sarađujete sa tom osobom. Kao što sam rekla, te novac i financije ne rade sada za vas, znači ovo je idealno vrijeme ako želite da počnete da spremate neku zimnicu ili da investirate u nešto tipa neko trajno dobro, znači ako ste u mogućnosti da kupite neko parče zemlje ili slično, ili možda neki objekat koji će da traje. Također ulaganje možda sad u ovom periodu može da bude na polju životinja u smislu kućnih ljubimaca. Možda ćete sad u ovom periodu malo više pažnje da posvećujete i njima ili ćete možda dobiti nekog novog kućnog ljubimca. S druge strane, poslovno neko ulaganje ako ste već razmišljali o tome, znači ovo ja nisam finansijski savjetnik, otkud znam ono šta će da bude i kako su cene i koliko je šta isplativo, ali ako ste već u toj nekoj zoni da se bavite ono kao životinjama ili nečim što je vezano za životinje, sad ovaj period može da vam donese neke sretne prilike za posao, za razvoj posla, napraviti neki dobar deal vezano za to. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.